Ti normalno. Šta radiš? Akcija. A ja volim ovu sa lješnjikima. A ja volim ovu mliječnu. Šta ćemo sad? Neću da ti voliš tu mliječnu. Šta ćemo sad? Ja bi ovu s lješnjicom. Preračunavati. Preračunavaj. Ovo je lovo. Ovdje ima grožđica, tutti frutti. Po meni sve jedno, koje hoće. A jebo to. Nije skupa. Ako sa meni, ti meni, ja tebi. Pička ti,